Lovro Ledenko, učenik šestog razreda Varaždinske prve osnovne škole, novi je predsjednik Dječjeg gradskog vijeća Varaždin. Odlučeno je to većinom glasova okupljenih dječjih gradskih vijećnika. Ja sam mislio da će imati neko jedan ili možda tri glasa, ali na kraju sreća me obuzela iskreno. Jako sam sretan i stvarno zahvalan svima koji su za mene glasali. Prilikom predstavljanja svaki od potencijalnih kandidata za ovu odgovornu funkciju predstavio je svoje ideje i planove, pa tako i Lovro. Ideja o mobilnom timu za sprečavanje nasilja u školama, to smo planirali već zadnjih par mjeseci i već je u razvijanju djelomice, zato jer ja imam tu ideju već neko dulje vrijeme, zato jer u mojoj školi, specifično u našem razredu, puno djece iskusilo taj osjećaj tuge i boli zbog tog jednog učenika koji ih sve zlostavlja. I mentalno, i psihički, verbalno, na sve moguće načine ih zlostavlja, uključujući mene, baš zato sam htio pokrenuti taj projekt. I čini se da će biti uspješan, ali sve ćemo to još vidjeti u budućnosti. Funkcije njegovih zamjenica u ovom će mandatu obnašati Katarina Ivančević, učenica 8. razreda 2. osnovne škole, i Irina Knor, učenica 7. razreda 5. osnovne škole Varaždin. Podršku mladim kolegama uz predsjednika odbora za mlade gradskog vijeća Lovre Lukavečkog svojim je dolaskom pružio i zamjenik varaždinskog gradonačelnika Miroslav Marković. Ako promatrate sve ovo što se događa oko nas, onda ja mislim da je jako bitno da naša djeca od početka budu uključena i involvirana u ove, ja ću reći, demokratske procese i sam način izbora i sudjelovanje u tim donošenju odluka. Mi smo ove godine po prvi put uveli participativni proračun za mlade o kojima će oni odlučivati na što će se potrošiti. Sljedeće godine uvodimo građanski odgoj u osnovne škole. Znači, radimo sve ono što mislimo da bi ta djeca danas sutra izrasla u normalne, odgovorne građane grada Varaždina i Republike Hrvatske. Iako im grad pruža razne mogućnosti, mladi sve to nedovoljno koriste. Mišljenja su u gradu Varaždinu. Zato smo osnovali odbor za mlade unutar samog gradskog vijeća. Stvarno smo veliki naglasak stavili od prvog dana dolaska u vijećnicu upravo na tome da radimo s mladima, da ti mladi stasaju stvarno zdrave ljude što se tiče same demokratske procedure, da znaju na koji način mogu utjecati na donošenje odluka, i to je, ja mislim, ključ uspjeha u budućnosti. Ako već ne možemo ove neke generacije koje su prošle, onda ajmo ove nove generacije na njih utjecati, njih obrazovati da mogu dobre odluke donositi. S obzirom na situaciju izazvanu pandemijom zbog bolesti COVID-19, aktualni saziv Dječjeg gradskog vijeća Varaždina na svojim je funkcijama proveo 2 godine. No, usprkos brojnim problemima prilikom realizacije zacrtanih planova i programa, zadovoljni su postignutim. Ova dva mandata su, možemo reći, uspješno postignuti. Mi smo odradili u biti sve svoje akcije koje radimo svake godine, samo što smo ih nekako pretvorili u neke online načine obrade. Naprimjer, imali smo bolje više čišće, nismo ga mogli odraditi, pa smo radili eko plakate i takve neke akcije morale su jednostavno biti preko društvenih mreža i online. Ja sam jako puno naučila, ja sam, evo sad sam drugi srednje, krenula sam sa forumom oko, mislim da, 6. razred. Ovo sve što nas je zadesilo sad u zadnje 2 godine, dodatno nas je ojačalo. Ja sam stvarno, naučila sam jako puno kroz cijeli ovaj proces i od Dubravke jako puno stvari. Naučila sam se razgovarati s ljudima, iznositi svoje mišljenje i u biti imati strpljenja za druge. Novi varaždinski dječji gradski vijećnici nemaju puno vremena za odmor. Očekuju ih skori sastanci i dogovori vezani uz pripremu i provedbu njihovih projekata. Naime, grad Varaždin u sklopu svog proračuna osigurao je i sredstva za provođenje participativnog proračuna za djecu i mlade, a temeljem kojeg je za potrebe djece planiran iznos od 50.000 kuna.